lo saznavši da je neformalna grupa mladih Sazina uspjela putem Omladinske banke obezbijeti sredstva da obnovi ovo, možda slobodno reći, Sazinsko okupljalište, mjesto gdje su generacije Sazinjana, znači njihovi očevi, djedovi vjerovatno su mlađi ovdje i igrali nogomet, košar, rukomet, susretali se na različitim sportskim igrama, družili se, neko je nekome i majku vjerovatno ovdje upoznao kao djevojku i nažalost ovaj prostor koji Sazinjani mnogi pamte sa svijetom je vremenom postao zapušten i izuzetno mi je drago bilo kad sam čuo da jedna grupa mladih želi jednom dijelu koji čini dio, jednom prostoru koji čini dio Sazinske duše vratiti onaj makar stari sjaj i vratiti dio te duše koja je ostala samo u pričama, evo danas i ubrzo će moći ponovo biti mjesto gdje će se okupljati svi mladi Sazina, ne samo mladi, moći će ovdje dolaze ovakvi u mojim godinama, malo stariji da na rekreaciju ili da obnavljaju uspomene kad su oni bili mladi. Tad sam došao, vidio sam da se stvarno radi o grupi mladi koja je odlučila da prije svega svojim radom i onim s čime oni raspolažu znanjem, urade sve da obnove ovaj prostor. Da su spremni da svakog pitaju da zajedno s njima to uradi. Da su spremni da kucaju na svaka vrata, nekako bi sebi izgradili bilo kakvu poziciju i dobili bilo kakav direktan ekonomski ili neki drugi profit, nego jednostavno zato što vole svoj grad i što vole ovaj prostor. Tad sam u razgovoru s njima ponesen to njihovom energijom i emocijama odlučio da pokušam da pomognem na način na koji ja mogu. A to je da svojim zagovorom na različitim mjestima obezbijedim ili pokušam obezbijediti makar dio onoga što je potrebno da se ovom igralištu, odnosno više igrališta je ovdje, ovim tribinama, vrati da izgledaju da se može doći, da se može odigrati utakmica, da se može posjediti, da se može održati neki koncert, da se može održati bilo kako drugo dešavanje. Uspjeli smo svi mi, ja i moji suradnici, da osiguramo dio ovih stolica plastičnih koje su skinute sa stadiona Košovo. Dakle, ko navija za Želju možda se neće ugodno osjećati na ovim stolicama. I da zamijenimo dio ovih potpuno uništenih stolica ili da prekrijemo da ljudi ne sjede na betonu. Ovo je jedan dio, još drugi dio je ostao da bude dopremljen skoro vrijeme Sazin, tako nadam se da ćemo uspjeti pokriti cijelo gledalište plastičnim stolicama, da bude po UEFA-inim i FIFA-inim normama, što se stolica tiče. Znači da ide preko sportskog saveza, tako? Ne, to ide direktno preko Centra za sport i rekreaciju, općine centar, koji kazduje i upravlja stadion Košovo. I znači od njih smo dobili iz budžeta, znači od naroda, ono što čime ja raspolažem, osigurana su sredstva za prevoz svega toga ovamo od Sarajeva do ovde, onda sa elektroprivredom, odnosno direkcijom elektroprivrede ovde u Bihaću je dogovoreno. Ja sam očekivao da ću to danas već zateći, ali eto, drago mi je da mi je potvrđeno, znači najkasnije u roku 10 dana ove dotrajale i trošne drvene ovi dotrajali trošni drveni stubovi biti zamijenjeni novim betonskim i da će na njima biti rasvjetna tijela koja će biti napajana električnom energijom. Ja očekujem da će biti završen priključak električne energije na ovaj objekat, s tim što bi zamolio druge ko može da se uključi i pomogne im ovim mladim ljudima da se taj priključak
skladu sa zakonom, znači da se plati onaj dio koji je potreban, jer niko nije izuzetno. Evo ovdje pozivam sve u Cazinu i van Cazina, svi koji gledaju vašu televiziju i vašu emisiju, da pomognu ovim mladim ljudima da iduće godine, ili možda čak i još i ove godine, prije nego što prvi snjegovi zapadaju, ovo postane mjesto gdje će, koje će vrviti i mladim i starim, i gdje će se maksus dolaziti, pogotovo vikendom, da bi se provjelo određeno vrijeme sa prijateljima, sa porodicom i uživalo jednostavno u ljepoti koju ovdje imate. Hvala lijepa. Molim.